Nakon državnog seniorskog prvenstva u bočanju za muškarce, bočarska dvorana na Riječkoj Podružnici bila je domaćin i prvenstvu Hrvatske u bočanju za žene u disciplinama pojedinačno klasično i precizno izbijanje. U disciplini pojedinačno klasično nastupilo je 19 igračica iz 7 klubova iz Istarske i Primorsko-goranske županije, a u disciplini precizno izbijanje 7 igračica iz 5 klubova, također iz ove dvije županije. Igralo se još i u dvorani Hrstenica u Čavlima. Iz poznatog razloga što je taj COVID, nažalost, je poremetio i prošlo prvenstvo koje je bilo prekinuto. Cure nisu imali neki kontinuitet igara, pa je zato Savez odlučio jedne mini pripreme za reprezentativke da budu u formi. I ovo prvenstvo, nažalost, u samo 2 discipline zbog nemogućnosti i previše dana bi se izgubilo, previše ljudi bi se okupljalo. Pa evo, te cure, nažalost, nisu mogli doći iz drugih županija, a i krema bočanja je ovdje kod nas, naša županija i Istarska županija su i najbolje bočarice, uz poštovanje prema Komiži koja je, nažalost, u izolaciji. Cure nisu mogli doći, još fale samo one da bude kompletno ipak snage jake. Samo 2 discipline krema bočanja, znači to je pojedinačno klasično koje je najpopularniji disciplina, a i tehničko koje je lijepo zagledati. Nismo išli na brzinsko i štapetno, jer tu je i manji odaziv inače kod žena, ali nadamo se da će biti bolja situacija. Žene nisu imali prvenstvo ni Europe, ni prvenstvo u Sloveniji koje je trebalo biti najprije u 3. mjesecu, pa sad u 10. mjesecu, tako da ova današnja i jučerašnja manifestacija puno znači za cure da budu u kontinuitetu. Put do završnice vodio je najprije kroz eliminaciju u grupama, a zatim kroz četvrtfinale. U polufinale u disciplini pojedinačno klasično plasirale su se Rija Vojković iz bočarskog kluba Labin, Mariza Milaković iz Marinići, koje su činile prvi par, dok su u drugom paru put do finala tražile Katja Matejčić iz Drenove i Dora Fučak iz Čavle škola bočanja. U finale su se plasirale Rija Vojković i Katja Matejčić iz Drenove. Što je prosudilo da nisi ušla u finale? Pa, znači, bolje od mene igrala, tu smo bili cijelo vrijeme i onda sam na kraju ja malo stala i ona je tu povukla. Pa ja sam u principu jako zadovoljna jer sam igrala sa ponajboljom igračicom u državi, tako da sam ja svojim rezultatom zadovoljna. Jednostavno sam se izgubila, psihički nisam toliko jaka. U preciznom izbijanju u završnicu su se plasirale 4 najbolje igračice iz 2 serije. Rija Vojković sa 32 pogotka, Ira Ninčević sa 30, Dora Fučak sa 24, i Nikol Marelja Bošnjak sa 20 pogodaka, sve iz Čavle škole bočanja. Prvakinja Hrvatske postala je Nikol Marelja Bošnjak, koja je u finalu imala 21 pogodak, druga je bila Dora Fučak, također iz škole bočanja Čavle sa 12 pogodaka, treća je bila Rija Vojković iz bočarskog kluba Labin sa 6, a četvrta Ira Ninčević sa 1 pogodkom. Jako napeto, mislim, ovo je disciplina u kojoj stvarno ovise detalji i treba biti jako koncentriran od prve do zadnje pozicije i mislim da je svako od nas imao jednaku šansu zapravo. Mislim, vidjelo se i po rezultatu, netko nije toliko odskakao do samoga kraja. I prezadovoljna sam, ovo mi je prva titula, samostalna titula državne prvakinje, tako da evo, prvi službeni naslov.
U finalu pojedinačno klasično mlada Rija Vojković uvjerljivo je slavila protiv Katje Matejčić iz Drenove rezultatom 13:3. Evo, ja sam u finalu zadovoljna igrom, mislim da sam sad čak i najbolje igrala do sad, tako da skroz sam zadovoljna, mislim da je realno. Nastupila si i u ovoj drugoj disciplini, precizno izbijanje, ali tu nije išlo. Ne, tu sam bila treća, to mi toliko nije žao jer precizno nikad se ne zna ko će biti prvi, tako da sam zadovoljna što sam među 4. Planovi za dalje? Pa ništa, nastaviti trenirat, unatoč svemu i nadat se da će ovo šta brže proći i da će se nastaviti neka natjecanja. Pa presudila je koncentracija, nedostatak koncentracije, 2 dana se igralo, umor je savladao već polako, šta reći. Ali sa ovim mjestom sam zadovoljna. Nisam očekivala, ali drago mi je. U susretu za 3. mjesto Dora Fučak pobijedila je Marizu Milaković sa 13:4. Dvodnevno prvenstvo Hrvatske za žene u bočanju promatrao je naš izbornik Romano Grižančić. Gospodine izborniče, jeste li zadovoljni kvalitetom i rezultatima? Pa evo, ja bi najprije čestitao svim onima koji su se uopće prijavili na ova 2 prvenstva koja su odrađena u organizaciji Hrvatskog bočarskog saveza i Primorsko-goranske županije. 2 su samo prvenstva zbog situacije COVID. Ja sam zadovoljan s rezultatima, nekako su očekivani. Vidjeli su da imamo neke mlade snage koje su budućnost ženskog bočanja, tako da evo, rezultati su, reprezentativke su opravdale svoje renome. Da li je ovo kraj natjecanja za ovu godinu, da li će ženska reprezentacija imati kakve nastupe još? Što se tiče reprezentacije, nažalost, na veliku žalost, sva natjecanja su nam odgođena, ostaje nam još natjecanje u Hrvatskoj ženskoj bočarskoj ligi, koje završava, prvi dio završava krajem 12. mjeseca. Evo. Što dalje iduće godine? Vidjet ćemo kako bude situacija. Oba 2 dana bez većih problema sudili su 2 nacionalna suca, Dragan Vlaše iz Studene i Dario Juričić iz Rijeke. Prvenstvo je uspješno organizirao Hrvatski bočarski savez uz poštivanje svih epidemioloških mjera.